Hoće li gorivo poskupiti ili će vlada još jednom intervenirati? Pitanje je koje se već mjesecima postavlja na početku novog tjedna, kada se korigiraju cijene goriva. No i ovaj put, točnije jučer na telefonskoj sjednici, vlada je donijela odluku da se na dva tjedna zalede cijene goriva. Evo što o situaciji s cijenama goriva misle vozači. Mislim isto što je ispak, da su previsoke. Tim prije što cijene sirove nafte na svjetskim tržištima ne rastu već mjesec dana. Uopće nema nikakvog opravdanja za povećanje cijena u maloprodaji. To je čista špekulacija. Vidim da vlada to prati i ponaša se u skladu s tim i to je dobra odluka. Trebalo malo interveniraju PDV, trebali to smanjiti definitivno, cijene su previsoke, ne bi trebalo biti ovdje. Pa naravno, s obzirom na ovu situaciju, mislim, bilo je logično da će cijene narasti, ali ovo se mora zaustaviti, ovaj rast, mislim, ovako se ne može dalje. Pa je li intervenirala? Jes intervenirala, je li dovoljno? To je pitanje. Ne bi znao, nisam tu, tu sam tanak, nisam ekonomist, ali da su visoke, jesu, da će nas ubiti sa sve moguće cijene, ostale je istina. Pa vidjet ćemo što će biti, ne znam. Mogućnost rasta cijena komentirao je i naftni stručnjak Davor Štern. Smatra kako će cijene i dalje rasti, te kako nema načina da se to zaustavi i na svjetskom tržištu. Mi bi mogli nešto napraviti ukoliko bi našlo snage i volje da dobijemo jeftinije derivate iz vlastite proizvodnje, iz rafinerije Rijeka, jedina koja nam je preostala. Međutim, za to treba dogovor sa drugim suvlasnikom, a to je mađarski MOL. Ne vidim razloga da se to ne pokuša napraviti, ali evo, do tada ćemo mi biti taoci svjetske krize. Kako Štern kaže, kao taoci visokih cijena postoje dvije mogućnosti. Mogu se nastaviti plaćati visoke cijene za derivate ili će se u obzir uzeti različite kratkoročne metode. Primjer za to je dvojno plaćanje visokih cijena na autoputu, te nešto niže na ostalim cestama. Ovakve cijene ne mogu podnijeti mali trgovci benzinskih postaja, koji su najavili zatvaranje. Prijetnja malih opskrbljivača vlasnika crpki da će zatvarati crpke, ne mogu podnijeti činjenicu da plaćaju nešto skuplje, a prodaju jeftinije. Ali ja vjerujem da će se naći neki način da se sa vladom dogovore, da im vlada kompenzira ono što nemaju, kako ne bi ih potjerala u gubitak i zatvaranje crpki, jer to bi onda moglo rezultirati sa velikim poremećajem u opskrbi. Formula za određivanje cijena događa se na mediteranskim burzama. Štern smatra da bi se trebao naći drugi način. Konkretno ja zagovaram vlastitu proizvodnju, vlastitu rafineriju uz primjerenu rafinerijsku maržu, s tim bi derivati osjetno pojeftinili. Na pitanje što će biti s cijenama goriva, kada se u Hrvatskoj počne plaćati eurom, Štern odgovara kako on ne bi radio poveznicu između toga. Cijene su visoke i bit će još više radi tržišta, gladnih trgovaca i igrača na burzi. Jedino čega se ja bojim da će se u jesen, kad će sve cijene otići gore, sve će se poskupiti, da će se to vezati i povezivati kroz medije i kod ljudi u korelaciju sa uvođenjem eura, što nije slučaj. Tako da bi tu vlada jasno trebala ograničiti, odnosno objasniti ljudima da porast cijena nema utjecaja od uvođenja eura i obrnuto. Kao najvećeg krivca za visoke cijene goriva smatra Evropsku uniju i embargo na izvoz ruske nafte, plina i derivata. Čelnici Evropske unije su odlučili tako kazniti Rusiju, a u stvari kaznili su Europu, a i nas kao dio te Europe. Tako da dok god ta embargo traje i njegove posljedice ćemo osjećati kad on prestane, ako prestane ubrzo, mislim da su to nam je sve složila politika koja nije konzultirala struku, ne mislim u Hrvatskoj nego u Europi, a i u svijetu, a opet iza toga stoji interesne skupine, velike firme, velike grupacije koje u svemu tome nalazi svoj interes.
Kako će se situacija dalje razvijati, teško je za predvidjeti. Za sada su cijene zaleđene na 2 tjedna, te će se onda znati što će biti dalje. Hoće li ključ od automobila stajati u autu ili sakriven u kući?